Na području općine Lukavac sve češća je pojava skrnavljenja vjerskih objekata i obilježja. Nažalost, u noći 6. na 7. novembar oskrnavljeno je katoličko groblje u Bistarcu, župnik Andrija Župarić. Pa sinoć u noći sa 6. na 7. studenog prijavljena je provala u groblje u Bistarcu. Po onom što smo vidjeli, riječ je o vandalizmu, jer ovaj puta su oskrnavljeni grobovi pokojnika, rušeni su vazne po grobovima, križevi su isto tako skidani, fali dosta kipova srca Isusova i srca Marina koji su uglavnom od keramike, ti su kipići od 30 do 50, 60 cm koji su nogama odvaljivani, znači namjerno je netko to rušio. U pitanju je za mene osobno vandalizam. Ovo nije prvi puta u groblju u Bistarcu da se događa. Ljetos je isto bila prijavljena provala, ali su skidane kuke, alke da tako kažemo sa ploča i to možemo reći da je riječ o koristoljublju. Ovdje je u pitanju nešto drugo, evo i kapelica je provaljena, križ je razbijen, oluk je isto tako skinut, nije odnešen, ali je znači napravljena materijalna šteta. Evo, policijska patrola je tu, uviđaj u toku. Da, policija radi svoje, oni prave uviđaj ovog što se dogodilo i evo, ja se nadam da ćemo ubrzo doznati za počinitelje ovog vandalskog čina. Upravo, evo, iza svih sveti, iza dušnog dana, kada smo obilazili svoje grobove, grobove svojih najmilijih, kada smo svoju molitvu upućivali Bogu za njih, izgleda da drugima to ništa ne znači, da drugima to nije sveto. Ne znam, jednostavno sam kao čovjek i kao svećenik ove župe pogođen i žao mi je da se takve stvari nažalost događaju ovdje kod nas. Bilježimo i reakciju, odnosno saopćenje za javnost načelnika općine Lukavac Dževada Mujkića, koji najoštrije osuđuje ovaj vandalski čin skrnavljenja u katoličkom groblju u Bistarcu i traži od svih nadležnih institucija i organa brzo i kompletno provođenje istrage, kako bi se što prije pronašli počinioci. Načelnik Mujkić posebno naglašava da je ovaj čin urađen u najosjetljivije vrijeme, kada muslimani slave svoj veliki blagdan Kurban Bajram. Isto tako, načelnik Mujkić ističe da sve ovo neće nimalo narušiti izuzetno dobre i korektne odnose između Hrvata i Bošnjaka na području općine Lukavac, koji u daleko težim trenucima su bili na izuzetnom nivou, stoji u saopćenju načelnika općine Lukavac Dževada Mujkića.